I drage sestre, dobar dan i dobrodošli u Dom Gospodnji, gdje ćemo slaviti i proslavljati našeg Gospodina. I evo, na početku bih vas pozvao da ustanemo i pročitat ću dijelove 95. psalma, koji kaže: dođite, kličimo Jahvi, uzvikujemo hridi spasitelju svome. Pred lice mu stupimo s hvalama, kličimo mu u pjesmama, jer velik je Jahve, Bog naš, kralj veliki nad svim bogovima. U njegovoj su ruci zemaljske dubine, njegovi su vrhunci planina. Njegovo je more, on ga je stvorio, i kopno koje načiniše ruke njegove. Dođite, prignimo koljena i padnimo nice, poklonimo se Jahvi koji nas stvori, jer on je Bog naš, a mi narod paše njegove, ovce što ih on čuva. Bože, hvala ti na ovom jutru, hvala ti na ovom danu, hvala ti što možemo doći ovdje u zajedništvu i tebe proslavljati, proslavljati tvoje sveto ime. Bože, molim te da blagosloviš današnju službu, molim te da u slavljenju stvarno se svoja srca predamo tebi i da tebe slavimo. Bože, hvala ti za današnju riječ, molim te da nas učiš kroz nju i da to možemo primijeniti u svojim životima. Amen. Amen. Pozvao bih tim za slavljenje i možemo početi slaviti. Gospode, za
tebe u moj život. Tvoju silu više tebe u moj život. Izvolite sjesti. Evo, pošto ulazimo u vrijeme molitve u kojoj možemo proslavljati našeg Gospoda, htio bih da pročitamo i pogledamo u Bibliju kako je Pavao molio za druge crkve, kako im je napisao jednu molitvu što bi i oni trebali moliti. I rekao je crkvi u Kolosima: zahvaljujem Bogu, Ocu gospodina našega Isusa Krista, uvijek kada molimo za vas, jer smo čuli za vašu vjeru u Kristu Isusu i za ljubav koju imate prema svim svetima radi dobra kojima se nadate i koje za vas čuva na nebesima. I onda im kasnije kaže molitvu: zato i mi od onoga dana u koji smo to čuli ne prestajemo moliti za vas i prositi da vas Bog napuni potpunom spoznajom svoje volje sa svakovrsnom mudrosti i duhovnim razumijevanjem. Tako da živite dostojno gospodina, da mu budete ugodni u svemu, da budete plodonosni svakom vrstom dobrih djela i da napredujete u spoznaji Boga. Da se ojačani svakovrsnom snagom, kako to odgovara moći njegova božanstva, osposobite za savršenu postojanost i strpljivost. Da veselo zahvaljujete Ocu koji nas učini dostojnima sudioništva u baštini svetih u svijetu. U crkvi u Efezu Pavao je napisao: zato i ja, čuvši za vašu vjeru u gospodinu Isusu i za vašu ljubav prema svim svetima, bez prestanka zahvaljujem za vas i sjećam vas se u svojim molitvama. Da vam Bog našeg gospodina Isusa Krista, Otac slave, dadne duha mudrosti i otkrivenja da ga potpuno upoznate. Da vam dadne prosvjetljene oči vašeg srca, da uvidite koliku nadu pruža njegov poziv, koliko bogatstvo slave krije njegova baština među svetima,
koliko je u nama koji vjerujemo izvanredno velika njegova snaga koja odgovara djelotvornosti i sile moći njegove. A nešto kasnije Pavao isto piše u Efežanima: zato sagibam svoja koljena pred Ocem od koga svako očinstvo u nebesima i na zemlji ima ime. Neka vam dadne prema bogatstvu svoje slave da se ojačate u snazi po njegovu duhu unutarnjega čovjeka, da Krist stanuje u vašim srcima po vjeri, da u ljubavi uvriježeni i utemeljeni budete sposobni shvatiti zajedno sa svim svetima koja je tu širina, duljina, visina i dubina. I upoznati ljubav Kristovu koja nadilazi spoznaju, da budete ispunjeni do sve punine koja dolazi od Boga. Ja vjerujem da danas Pavao, kada bi napisao pismo Dubravi, da bi rekao: evo, stvarno vidim vjeru koju imate u Gospodina Boga Oca našega i stvarno vidim ljubav koju imate prema drugima, prema sami i prema ovoj zajednici u kojoj živimo. I evo, sada kada ulazimo u vrijeme molitve, potaknuti ovim Pavlovim riječima, htio bih da stvarno se molimo Gospodu o tome da nam da, i da vidimo i tu dubinu i širinu, i da stvarno svojim srcima slavimo Gospoda i da sve što radimo zapravo proslavljamo našeg Gospodina. Pa evo, pozivam vas da ustanemo i da slavimo našeg Gospodina i molitvama. Bože, budi proslavljeni današnjeg nedjeljnog dana za tvoju miloštastvo ovdje, što možemo izraziti slavu, hvalu tvojom velikom imenu za žrtvu koju si dao za nas griješnike, Isuse, kada nas podsjećaš što si sve učinio i mi smo čisti pred tobom. Zato te molim da nikad ne zaboravimo imati čvrstu vjeru i put tvoj slijediti. Hvala ti za sve blagoslove, Gospode. Blagoslovi tvoju riječ. Blagoslovi, Gospode, sve što bude činjeno da proslavi ime tvoje. Hvala i slava tebi pripada u tvojem imenu, Isus. Amen. Veliki Bog, ravno mu nema. Gospodar je On nad svim ljudima. I doista, Gospodine, zahvaljujemo da si ti Gospodar naših života. Zahvaljujemo da si ti taj koji si se nastavio u našim bićima i pati što si ti taj po kojemu imamo promjenu, živimo promijenjen život sa novom perspektivom gledajući vječnost. Hvala Gospodine, za zajedništvo koje možemo imati zajedno. Hvala ti za svaku brata i sestru. Hvala ti za tu ljubav koja nas međusobno povezuje. Gospodine, hvala ti da si nam ostavio riječ svoju koja nam je smjerokaz kako valja živjeti. Hvala ti da je to nepresušni izvor na koji se moramo svakodnevno vraćati. I daj, Gospodine, da se ne umorimo istraživati tvoju riječ, hraniti se iz nje. Molim te da doista naše duhovno biće bude sve jače i jače osnaženo duhom tvojim svetim, da ne nalakšemo, da ne budemo atrofični, da ne budemo na dijeti, duhovnoj dijeti, već da doista budemo tebi na slavu i hvalu u crkvi tvoje i u okruženju u kojem živimo i djelujemo. Sve to zajedno molimo i zahvaljamo po Isusu Kristu, našem Spasitelju. Amen. Ko može tebe izmjeriti, Gospodine, i kakve mjere upotrijebiti za tvoju ljubav? Jer tvoja ljubav je beskranična. Što god da uzmemo za mjeru, toliko je ništavno pred tobom, Gospodine. Pa i sami naš planet je kao točkica u cijelom svemiru. A ti toliko si ljubio taj planet, toliko si ljubio ljude na njemu, da si poslao najvrijednije što imaš, tvog jedinorodnog sina. Hvala ti, Gospodine, što si to učinio za nas. Hvala ti beskrajno na tvojoj žrtvi na Golgotskom križu. Hvala ti što nisi se gnušao našega grijeha, već si ga preuzeo na sebe i htio si nas vidjeti očišćenima i svetima po tebi. Hvala ti na tvojoj žrtvi, Gospodine. Hvala ti na tvoje veličanstvena djela koje si učinio, ali ne samo u prošlosti. Ti si isti i danas, Gospodine. Ti djeluješ među nama. Mi osjećamo tvoju ljubav. Hvala ti što nas vežeš tom ljubavlju. Hvala ti na svemu što možeš učiniti još za nas. I mi to očekujemo, Gospodine, i u današnjem danu. Daj Bože da tvoja rosa izobilno natopi naše duše, da možemo shvatiti koliko je dubina i širina i visina. I Gospode, ti znaš sve. Amen. Amen.
Bože svemogući, Oče naš, Ti stvoritelju svega svijeta i svega što je bilo i što će biti, Ti prema kojem i zbog kojega smo došli na ovaj svijet, jednom, dva puta, ko zna koliko puta si nas spasio od sigurne smrti. Oče svemogući, osvijesti u nama da smo tvoja istinska djeca, da imamo tvoju snagu, da sve ono što pred nas stavljaš, a što su veliki izazovi i za nas velike težine, Bože svemogući, osvijesti da si rekao da mi to možemo, da možemo predati tebi terete i da ćeš ih ti ponijeti za nas. Hvala ti, Oče svemogući, na tome. Hvala ti na utjesi koju nam daješ u svakom trenutku našeg života. Kad nam koljena klecaju, kad mislimo da više ne možemo. Hvala ti što nas ponovo i ponovo osvještavaš da si ovdje, da si sa nama, da si u nama, da smo jedno. Oče svemogući, velika je slava tvoja. U imenu Isusa Krista, Sina Boga. Amen. Stojimo po milosti tvoje i ovoga jutra i želimo ti dati čast, slavu tebi, jer to jedino i tebi pripada, jer si sveti i svemogući. Hvala ti za tvoju riječ, da opomene apostola Pavla, da ljubimo jedni druge, da se molimo jedni za druge, da je ohrabrujemo, da budemo jedno u tebi kao što si ti, Gospode, u nama. Ta ljubav da se izljeva i na druge. Pomogni meni, Gospode, u tome. Trebam tebe, trebam tvoju silu, duha tvoga svetoga, koji me jača, koji me osnažuje. Blagoslovi nas ovako zajedno. Blagoslovi tvoju riječ koja će biti govorena, da bude nam za okrepu, za snagu u idućim danima koji su pred nama. Neka tvoj blagoslov nas prati u ime tvoje svete. Te molim i zahvaljujem. Amen. Amen. Zahvaljamo te, nebeski Oče, i za ovo vrijeme koje sam poklonio, da smo i ovog jutra mogli doći u dom tvoj, da te se klanjamo, da te štujemo, da te veličamo, da te zahvaljamo, Gospodine, kroz molitve, kroz pjesme, kroz riječi. Pripremi nas, Oče, očisti naše srca, naše misli, neka Duh tvoj sveti upravlja sa našim mislima, Bože, da možemo zaista otvoriti naše duhovno biće i cijelo biće, i duh, i dušu, i tijelo, prema tebi i od kuda nam dolazi pomoć. Hvala ti, Isuse, za ovu zajednicu, za ovu crkvu, za tvoj narod, za svakoga i ovoga jutra koji je došao, i prijatelja. Želimo te zaista proslaviti i naša je molitva i želja da tvoja sveta božanska riječ i ovog jutra snažno odjekne od ovog sa ovoga mjesta prema svakim srcu koje je ovdje i koji sluša na mrežama, da zaista ti, Gospodine, progovoriš svakome pojedinačno, da možemo vidjeti kako stojimo pred tobom. Molim te i ovoga jutra da one koji su klunule, koji su obeshrabreni, koji su tužni, da ti, Gospodine, podigneš svakoga i da znamo da je u tebi jedini izlaz. Neka zaista, Bože, ova zajednica bude zajednica djelotvorne vjere, požrtvovane ljubavi i te bažene nade, čekajući tebe da ponovno dolaziš. Blagoslovi tvoju svetu riječ i svakoga koji je ovdje da opterećeni tvojom riječom, tvojom prisutnošću napusti ovaj dom, da se naša vjera i naše pozvanje ohrabi u tebi. To molim u Kristu Isusu našeg Gospoda. Amen. Amen.
Amen. Nastavit ćemo slaviti Gospoda. Pa evo, kogod može stajati, može ostati, ko ovoga želi sjesti slobodno. Ti on dobar je.
Mislim da je ovo četvrta propovijed u nizu iz područja davanja. Mogli bi napraviti niz propovijedi, ali evo, danas ćemo se baviti Božjim mjerilom darežljivosti, koje se uvelika razlikuje od našega. Kao što smo prošli put rekli da Božja ekonomija, Božje gospodarstvo je suprotno ljudskoj logici i ljudskoj ekonomiji, pa čak i ovim ekonomskim znanostima. Imamo tu našu Anitu koja se time bavi, pa znamo da onda ovo svjetsko je moram zakinuti i moram uzeti da bi imao, jer kažu da ima materijalne i novčane dobara više nego li je potrebno za cjelokupno čovječanstvo, a kažu ako neko ima puno, neko malo, ona zato ima puno da bi onaj drugi imao malo, ili ona je malo ima zato što onaj drugi puno ima. Nije ravnomjerno raspodijeljeno. Tako da evo, to je dokaz da čovjek sam po sebi, koliko god se trudi, ne može baš imati to mjerilo pravednosti suosjećaja da raspodijeli kako treba. Prošli put smo vidjeli da temelj Božjeg gospodarstva, Božje ekonomije, kraljestva Božjeg je davanje. Davanje, davanje, davanje. Kada daješ sada, onda stječeš na dvije razine. Već sada stječeš, vidjeći sretne i blagoslovljene one kojima daješ, i bolje rečeno onima kroz koje te Bog koristi da ih blagosloviš. I drugo, važnije od toga što imaš trajno, registrirano, evidentirano u Božjoj knjizi. I onda će biti proglašen vjernim slugom i sluškinjom, gdje će nebrojeno mnoštvo čuti tvoj glas. Opet ponavljam, ta slika nek stalno vas grije, potiče, hrabri, jača. Ej, kad dođe taj susret da gledam svog Isusa u oči, on mene. I kad kaže, vjerna sluškinja, vjerni slugo, doista si mi bio vjeran. Za ništa se nisi vezao osim za mene. Dao si mi prostor u svome životu. Imali smo zajedništvo, prisni smo bili. Uđi u moju radost, uživaj za svu vječnost. I to će svi čut. I to će svi znat. Koje li radosti vrijedi za to živjeti već sada? I onda smo vidjeli koji su koraci da bi se moglo doći do te razine da budemo davatelji, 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 ja ću reći nepresušni. Prvi korak je bio upoznati njega. Kad upoznaš njega osobno, ne znaš o njemu, nego upoznaš njega, dogori se prisni odnos tebe sa njim, onda se događa povjerenje kao sljedeći korak. Potpuno povjerenje u njega, iz tog povjerenja se događa stav darežljivosti i praksa davanja. Danas ćemo se baviti Božjim mjerilom darežljivosti. Da bi znali o čemu se radi, evo zajedno ću pročitati u naš uvodni tekst iz Lukina evanđelja 21:1-4. Već svi znate o čemu se radi, ali evo dobro je pročitati riječ Božju da se podsjetimo. Luka 21:1-4 kaže sljedeće. Kad pogleda, vidi kako bogataši ubacuju svoje darove u blagajnu. Vidi neku siromašnu dovicu kako ubaci dvije lepte. Te reče, u istinu kaže vam, ova je siromašna udovica ubacila više od sviju. Jer su svi ovi od svoga viška dali za dar određen Bogu, a ona od svoje neimaštine ubacila je sve što je imala za uzdržavanje. Ovdje ćemo vidjeti tri temeljne načela koje su istaknute sa svojim govorom, ali da bi vidjeli koliko je to ona ubacila, u Luke 12:6 imamo tamo Isusov govor gdje ove dvije leptice su, kaže, možeš kupiti nekoliko vrabaca za njih. To je bio najmanja moguća mjerna jedinica novčane vrijednosti u ono vrijeme u Judeji. Znači, mogu se kupiti nekoliko vrapčića, a toj ženi je to bilo sve njezino uzdržavanje. Naime, ovdje se suočavamo, opet kažem, Božja logika i ljudska logika. I to je nama temeljni problem u našem dnevnom kršćanskom životu i življenju. Ljudi treba dati prednost Božjoj logici, a potisnuti vlastito. Međutim, to je jako teško. Valja umrijeti sebi, valja uvijek biti budan i da se to događa. Naime, svi su davali u blagajnu. Kažu da je bilo 13, kažu, posuda poput truba u koje se davalo za razne potrebe. Isus se tamo stajao, sjedio, neki tekstovi kažu, i promatrao koliko ko daje. I sad ono što vidimo ovdje, bogataši svakako nisu dali dvije lepte. Što mi se, zašto bogataši nisu dali dvije lepte? Jer oni hoće biti viđeni da daju.
Znate, kad neko bogat, kad ima, on hoće da svi vide kako ono daje, pa onda neke kad spuštaju, pusti s visoke, da drugi vide kolika novčanica je pala u onu košaricu i tako dalje. Znači, oni su htjeli biti viđeni, ali su jako dobro proračunali da ne osjete da su davali. Kaže, ovdje od svoga viška, oni su dali od svoga viška. Znači, kad su sve podmirili, kad su sve isplanirali, kad su zadovoljili sve svoje potrebe, su rekli, slušaj, sad ima to nekog viška, ajde, daćemo neku dobrotvornu svrhu. I onda dolazi ova siromašna udovica, a inače udovice su bile jedna posebna kategorija ljudi gdje vidimo da svi apostoli su, pogotovo Pavao, poticali vjernike, poticali svoje sudrugove u službi da se brinu o udovicama, jer one su bile na margini društva. I sad kaže, ona je ubacila samo te dvije lepte na koje se moglo kupiti nekoliko vrapčića. A što mislite, kad jednog vrapčića očistite, koliko imate mesa? Kažu, manje od jušne žlice. Šta je 4-5 vrapčića? To je znači 5 žlica da pojedeš nečega ili manje od toga. Taman si počeo osjećati hranu u želucu i već je nema. I onda te je bolje da nisi ni jeo, ali tako. Kaže, pazite, to je bilo sve njezino uzdržavanje. Ona je dala sve što je imala. I sad dolazimo do Božjeg načela, Božje mjerilo darežljivosti. Mi obično volimo količinu, što se ono kaže, kvantiteta. I zato ja kažem da je statistika đavolski proizvod, jer se u dijelu Božjem počelo sve mjeriti statistikom. Sve mora biti izraženo brojčano vrijednošću, postoci i tako dalje. Međutim, ovdje Božja logika, Božje mjerilo ide suprotno toga. Kod Gospoda je sve ili ništa. Brojčano gledano, ova udovica dala beznačajni iznos. Da su rekli onim bogatašima, ja sam s onim bogatašima rekli, čekaj Isuse, vidi se da nisi se u školu, vidi se da ne znaš računati, pa pogledaj koliko sam ja dao. Ja sam dao tamo pola kilograma zlata, a ti kažeš da njezine dvije tamo srebrne leptice, da su one više vrijede nego moji pola kilograma zlata. Nešto se ti zabunio, nedostaje ti obrazovanje i slične stvari. Ne piše tako, ali možemo nagađati. Jer vjerojatno kad Isus rekao njima da ona dala najviše, oni svi gledaju kako mogli dati najviše. Naime, Božje mjerilo darežljivosti počinje od ukupnih dobara kojima te je Bog blagoslovio i blagosilja. Nekad podmiriš sve, što uobičajena praksa je. Nekad podmiriš sve, onda gledaš ili nešto ostalo, pa onda od onog ostatka ćeš možda reći, ajde, deseti dio od tog ostatka ću dati u crkvu, neka ostane 90, moram s prijateljima na kao, moram, ne znam, ovdje, moram ondje, Gospode, znam da ćeš ti biti zadovoljan i sa minimalno. I onako tebi novac ne treba, razumiš? Gospod gleda i on zna koliko je tebi dao. Prošli put smo rekli, problem naše ljudske logike postaje kada mi počnemo svojatati Božja dobra. I počne se ponašati da je to naše. I počnemo tako time upravljati. Tad imamo problem. E tad postajemo sebići. Tad stavljamo sebe u prvi plan. Znači, Gospodnje mjerilo počinje od ukupnih dobara i darova kojima tom blagosilja stalno. Koliko se spreman dati njemu? To je Božje mjerilo. Ne broj, nego stav i spremnost za dati. Ja ne znam da li bi netko od nas mogao napraviti to što napravila ova udovica. Kaže, ona je dala sve svoje uzdržavanje. Znači, to je bilo zadnje što je imala. I ona je tamo lijepo dala za potrebe drugih. A ona je dala za potrebe drugih. Ja ne znam da bi se neko od nas osudio, znam da ste uderate imao svoje egzibicije, pogotovo na saveznim skupštinama. Onda je znao reći onog, sjećam se, mislim, 97. 98. kad je bilo u crkvenici, hajde, braćo, draga, kaže, imali smo neko tamo skupljanje, ne znam za što. I sad on kaže, hajde, kaže, stavite ruku u džep. Sve što imate u džepovima stavite ovdje, sad kaže, u košar koja će proći pored vas. Kaže, vi koji nemate novac, vi lijepo napišite na papir iznos koji ćete kasnije, kaže, s vaše kartice računa prebaciti na savezni. Znate šta je bilo? Nisu se ljudi previše trgali, tako su stevo, ti ipak malo na svoj način nešto proizvoljno ti to nama namećeš neke svoje ideje. Ali niko se nije trznuo. Onda rekao jedan propovjednik ovako.
Kaže, čovjek se u najvećoj mjeri obrati Bogu, ali jedan njegov segment, jedan njegov dio najteže se obrati ako se uopće obrati. A to je čovjekov novčanik. Razumijete li? To je čovjekov novčanik. Ne znam zašto mi ljudi, kad se govori o davanju, nekako osjećamo nelagodu. Ja kad sam dolazio 96. među baptiste, znate koji smo prvi savjet dali baptističke autoriteti. Slušaj, nemoj da se zaneseš pa da previše govoriš o desetku, davanje tim stvarima. Znaš, nije baš na tebi da se time baviš, pa znaš, da ne bi, kaže, iritirao članstvo. Tko, zašto? Pa, ljudi kod nas treba prema savjest, oni to znaju, ne mora se njih, kaže, baš ono često poticat, ne mora se o tome govoriti, tako dalje. I ja sam to prihvatio, međutim, vidim da nije baš dobro. Nije baš dobro. Jer srž Božje ljubavi je što? Ivan 3.16, nikad to nemojte zaboraviti. Davanje! Davanje. Ova žena je dala sve. Bože mjerilo darežljivosti je po kojemu ćeš biti nagrađen i priznat darežljivim, koliko si dao od onog ukupnog što on tebe dao i čime te on blagosilja. Možeš reći, ja dajem 50 eura svake nedlje u kolektu. A šta ono daje 5 eura? A šta ono ima 250 eura možda mirovinu, a ti imaš možda 2000 eura plaću. Hajde ako ono uzme od 250 eura 5 eura, i uzmi onda od tvoje 2500 50 eura. Nekako nije baš neki omjer. Mi ljudi tako gledamo. Mi ljudi tako gledamo. Mi se moramo time suočiti. Ljudi, jel mi vjerujemo Bogu? Jesmo li mi djeca Božja? Jel mi ispovjedamo naše pripadanje njemu? Jesmo li spremni doista kad on zatraži dati sve čime nas on blagoslovio, znajući, vidjet ćemo kroz to razavjeti na tekstu isto danas, znajući da će nam dati više nego li trebamo. A se treba dogovoriti spremnost. Mjerilo Božje darežljivost je biti spreman dati sve. Jer to onako nije tvoje. To je onako nije tvoje. A možda Gospod baš hoće da te izgradi, pa ti da puno, pa onda kaže, slušaj, vidim da si me zakidao, sad ću ti ja sve to uzeti da bi te naučio lekciju da ipak ono što sam ti dao je moje. Riječ Božja kaže da sve što je na zemlji, sva zemlja, ona pripada kome? Pripada Bogu, ljudi, pripada Bogu. Pripada Bogu. Znači, idemo ovdje. Prvo načelo, gdje su se usmjerio na bogataše, dali su od svoga suviška. Znate, meni su neke dali reći ovako, neki propovjednici da su u crkvama svojim govorili, kaže, nemojte vrijeđati Boga i davati mu vaš bakšiš. Kome se daje bakšiš? Tringel, bakšiš, kako se to kaže? Napojnica, ne znam i samo sve kako. Znači, kaže, nemojte Bogu davati. Imao sam u Zadru neke koji su onako preko tjedna skupljali u najlon vrećicu, one, znate, lipice, 25, 10 lipa, ne znam, 50 lipa je bilo rijetko i onda onako, kad dođe vrijeme kolekte, samo onako baci cijelu vrećicu i onda to zvoni i onda izbrojiš, nemaš ni 5 kuna, a brojiš tamo 5 minuta. Ja sam promatrao tko to radi, pa sam nekima rekao, ako nije vam neugod, ako nemate li strah pred Bogom? Pa to je novac, brate! Rekao, da, ali Bogu trebaju tvoje žute lipe. Znate, to vrijeđa Boga. Drugo, to pokazuje da mi nemamo povjerenje u njega. Jer veći dio zadržim za sebe. Slušaj Bože, treba će me, ti si mi dao, ali ipak si mi dao razum, ja planiram, moram zadovoljiti i pokriti sve svoje potrebe. Bogu bakšiš ne treba. Bogu ostatak ne treba, time ga vrijeđaš. Čak i kad daješ, time ga vrijeđaš. Zapamtite to. Time ga vrijeđaš. A znate li što je najveći problem? Time uskraćuješ sebi blagoslovljenost. Ne njemu, sebi. Uskraćuješ sebi. Prošli pa smo čitali da Isus u svom govoru kaže dajte punu, nabijenu, stresenu mjeru. Punu. Ne da budeš upljekao kao švicarski sir. Ne da budu tamo
metalne kovanice koje ne znaš što bi s njima, ali ti ono, pa onda ajde daću u dom Boži. Ljudi, davanje, davanje sebe, počeli smo baciti svoj kruh povrh vode. Davanje sebe i svega što ti je darovano je put da bi bio još dodatno i više blagoslovljen. Već sada i u vječnosti svakako. Razmišljamo o tome. Svi su davali za potrebe drugih. Znači, prvo načelo, nemoj Bogu davati ostatke ostataka. To ga vrijeđa, griješiš protiv njega. Bolje nemoj dati ništa. Bolje nemoj dati ništa. Nego nek se Gospod zadovolja. Pa on te vidi. On vidi tvoje srce. On zna koliko ti je dao, pa ne možeš njega prevariti. Možemo se možda međusobno prevariti ili, ne znam, ono, prešutjeti. Njega ne. On zna. I onda kad dođe susret sa njim, reći će ti, neće reći vjerni, možeš reći, ej, slabo vjerni, što ću ja sad s tobom? Nisi baš vjerovao meni. Nekako si veći dio mojih dobara zadržao za sebe, misleće da je to sigurnost tvoje egzistencije. A ne znaš da ta dobra ja tebi dajem, jer tvoja egzistencija ovisi o meni. Ja sam život i davatelj života. Ja sam život i davatelj života. Život ovisi o meni. Što vam rekao tamo u govoru na gori, šestom poglavlju svojim slušateljima? Hajde, kaže, probajte produljiti vaš život za minimalnu mjeru. Probajte produžiti vaš život. Ne možete. Jer to je nešto što ovisi o meni. To je ono što ja dajem. To je ono što ja jesam. Iako sam ti odlučio dati život, pa tamo da nemaš ništa, tvoj život će se nastaviti. Ako treba, spustit ću se neba. Ako treba, učinit ću te sitim do kraja života. Jo, kako bi to bilo lijepo. Ne moramo kuhati, ne moramo prati, uštedili bi puno. Bili bi zdravi. Bilo bi prekrasno. Drugo, znači prvo načelo je, zapamtimo i vodimo se tim. Nemojmo griješiti protiv Boga dajući mu ostatke. Dajući mu bakšiš, tringel, napojnicu. Drugo načelo je gdje on kaže žena je ubacila više od sviju. To je ono načelo. Koliko si od onoga što ti on dao vratio njemu za potrebe drugih? Koliko si od toga dao? On zna koliko ti je dao. Ne zaboravimo, nemojmo se igrati sa Bogom. Bog zna koliko te je dao, koliko te je blagoslovio. I ako ti je dao više, dao je s razlogom. Što kaže Pavao, mislim da u Solunskoj crkvi kaže, ako je Bog dao više, dao vam je s razlogom, da možete nastaviti činiti dobro djelo, kako god mu drago. Ako ti je Bog dao više, dao ti je s razlogom. On mjeri tvoju vjernost. Hoćeš li od tog viška ponovno reći, Bože, baš hvala ti, to upravo mi toliko trebalo, morao sam namiriti, hoću, ne znam, aluminijske felge na auto. Hoću one sportske gume, ne znam koje, neću onaj jojo ili tojo, nego hoću tamo, ne znam, Michelin i ne znam, Goodyear i kako već idu, one su kvalitetnije, hoće da im auto traje. I onda se ti daš oduška i dogodi se i ti lupiš auto, odu gume i cijeli auto. Bože, zašto mi se to dogodilo? O, Gospod ima svoj čudan način da nas uči. Sljedeće načelo koje ovdje je istaknuto, žena je dala sve. Sve. Od tu počinje Božje mjerilo tvoje darežljivosti. Jesi li spreman, spremna dati sve? Imaš li toliko povjerenja u njega? Dakle, to on kaže, daj sve. Hoće li ti biti nekako onako zazepste oko srca, stegnućeš se, srce će s mukom pumpati krv jer si ga stiso sa svih strana. Joj, Gospode, ba kako to? Pa to nije baš od tebe. Duga je priča, jednog misionara sam slušao koji je bio uspješni poduzetnik u Kanadi. Bavio se drvnom industrijom, imao 7 kćeri. Slušao sam ga osobno na nekoliko evangelizacijskih kampanja. Kad je dobio od Boga govor, prodaj sve što imaš,
daj potrebitima i kreni prema Australiji, tamo ću tu školi vjere. On se 6 mjeseci borio s tim pozivom. Sve relevantne propovjednike, pastore, teologe pitao. 90% njih je rekao, ma to je neka umišljenost, to te đavo kuša, hoće na kraju da te dovede na prosjački stab. Ma nije, kaže, Bog hoće da ti budeš bogat. Pa vidiš kako si ti korista našoj crkvi, pa hvala Bogu za takve poput tebe. I čovjek nije mogao spavat. I nakon 6 mjeseci, kad je dobio onaj konačan, prodaj sve što imaš. I on je rekao, ženi, najteže bilo reći žene i djeci. Kćerke su bile maloljetne. Kao, čovječe, što ću ja? Kad on to priopćio njima, od njih je dobio najveći otpor. Žena čak prijatelja rekla, slušaj, ako to napraviš, mi se razdvajamo. Pa ne možeš tu uništavati egzistenciju cijele obitelji. Pa ne tiče se to samo tebe, to se tiče svi u nas. On kaže, Bože, progovorim ti. I kada je Bog progovorio njegovoj ženi osobno, onda su lako djecu sredili. Djeca su onako ne pita, nego oni moraju tamo gdje roditelji hoće. Kad su došli u Australiju, znate li što su tamo? Tamo su dobivali godinu dana obrok samo za taj dan. Nešto su željeli, ne koliko su željeli, nego samo za taj dan. I znate što se događalo? Jedan susjed donese danas, ne znam, tam pečene jaje, slaninu, drugi donese, ne znam, tamo rižu, neko povrće, treći donese ovo, dan po dan. I žena njemu rekla, slušaj, ovo je za mene istrpljuće. Ja ne mogu se, kažu, ovako nositi. Ja hoću da vidim tamo našu ostavu, da mi tamo imamo nešto za nekoliko dana. Dok nisu naučili školu vjere, Bog im je samo osiguravao za taj dan. Kada je prošao školu vjere, Bog je počeo koristiti tamo gdje je bio. Počeo osnivati crkvu za crkvom preko evangelizacijske kampanje u Australiji. I znate što se nakon tog događalo? Svi 7 kćerke završile su u glazbene akademije. Bog je njega toliko blagosiljao. Primjer, jedan od detalja koji nam je rekao, kaže, Bože, ja sam ovisan o drugim ljudima. On kaže, ne, ti si ovisan o meni, ja koristim ljude, kaže, za tvoje potrebe. Kad dođe mi čovjek, kaže, slušaj, evo, kupio sam novo vozilo, baš sam htio onako guštati u njemu, ne znam koji je, da li Jaguar, koji je auto, bila je marka neka. I kaže, tu noć mi, čim sam ga kupio, tamo razmišljam, kako ću sutra se provoziti u njemu. I gospod mi kaže, daćeš auto tom Oskar, mi se zvao Oskar, daćeš auto njemu. I kaže, nisam mogu, brate, cijelu noć spavati, ja ne znam tko si ti, evo, Bog mi reče, ja ti moram dati taj auto, evo ti ključ, evo ti, kaže, sve, evo ti ta vozilo. I kaže, više od toga, podmirivat ću 1 godinu rashode za njega. I da nastavim dalje. Ja sam bio onako, zato mislio sam kao da sam u 7. nebu kad slušam takve ljude. Uspješni poduzetnik kojega je Bog učio da mu da sve, to je završnica, da bi dobio više. Da bi dobio više. Jesmo li spremni dati sve? Gospod, ti sigurno neće uzeti sve što imaš. On hoće vidjeti tvoje srce. Jesi li to srce spreman? Ako se nisi vezao za njegova dobra. Znate, to vrijeđa Boga. To je drugo područje gdje mi Boga vrijeđamo, da griješimo protiv njega, da nismo ni svjesni koliko griješimo protiv njega. Kad se mi jako brzo vežemo za njegove darove i njegova dobra, a ne za njega. To njega žalosti. Evo, kad sam bio u Americi, to su nam rekli, prvo su nam rekli, bio sam na preko 40 sastanaka raznih, gdje su nam rekli ovako, mi znamo zašto vi dolazite ovdje, vama nije stalo do nas, vama je stalo do našeg novca. I onda nam je jedan poduzetnik rekao, kad smo tam bili na jednom ručku poslovnom, bilo ih jedno 15, on kaže, kada bi ja vidio da je tebi stalo do mene, znaš šta kaže? Ne da bi ti dao koliko ti tražiš, nego bi ti dao daleko više. Kad bi vidio da ti je stalo do mene, da hoćeš upoznat mene, da hoćeš biti prijatelj sa mnom. I kaže, to je, kaže, problem vas istočnjaka, što vi dođete, daj, trebamo brate, znaš ono, mi gradimo i tako dalje. Kad čekaj čovječe, dragi, daj da se malo upoznamo, daj da se malo zbližimo, da vidimo kako dišemo. Kaže, to vam je temeljna greška. I doživjeli smo fijasko. Jer mi smo htjeli njihovo, nismo htjeli njih. Tako je s Bogom, dragi moji. Kad on da dobra, ako se počinješ vezivati za njih, to je tvoj pad i to je grijeh protiv njega. Jer on kaže, ja hoću da se vežeš za mene.
koje tebi dajem to, koje sam ti darivatelj, koje ti jamčim život, a ne za ono što sam ti dao. To sam ti dao da bude za tebe i kroz tebe za druge. U trenutku, sad slušaj tako dobro, u trenutku kada se dogodi u tvom srcu, u srži tvog bića, spremnost dati mu sve što ti on dao, e tada počinje od njegovog blagosiljanja. Tada će ti on dati i više. Jer zna koliko god da ti da, neš se veza za to. Nego ćeš gledati kako da pomogneš potrebitima, da budeš kanal njegovog blagoslova. I onda, tu nema sada 30%, 50%, kad je sve, to je sve. To je 100%. I onda sad mi ćemo ovdje, evo pazi, on je dao, ne znam, 100 eura. Ovo je dao 5 eura, ovo je dao 10 eura. I onda mi počinjemo prezirati one koje daju malo. A ne znaš da prema Božjem mjerilu darežljivosti ne dao više od tebe. Ne brojčano, Boga brojke ne zanimaju. Boga zanimaju načela. Jesu li njegova načela praksa tvoga života? Je li načelo spremnosti davati njemu, dati njemu sve je načelo i praksa tvoga života? Ne to što govorim, to treba biti praksa života, to treba biti naša realnost. Ukoliko to je naša realnost, imat ćemo ono što nam je on dao i znate što će biti? Treperit ćemo na time. A Bog se može malo poigrati sa nama, pa će sad ja malo uskratiti. Da vidim kako će se ponašati kad ja malo uskratim. I onda kad si imao priliku da drugima nisi dao, sad ću te ja učiniti onim koji će trebati očekivati da njemu drugi pomognu. I bit će ti možda nelagodno. Pazite, Bog ima jako interesantan božanski smisao humora i rada sa nama ljudima. I njemu je stalo do tebe. Njemu je stalo do tebe. Ne da živiš za sebe, nego da on kroz tebe čini svoje djelo. Da on kroz tebe blagosilja tvoje bližnje. Da on kroz tebe pokaže svoju vjernost i dobrotu. To je njegova želja nakana. Da bi znali o čemu pričamo, dok ne dođemo do zadnjeg načela, možemo pogledati, nećemo čitati, u Postanku 14. Tko je tamo dao desetak kome nakon vraćanja iz vojnog pohoda? Abraham je dao kome? Melhisedeku. To se isto tumači kao, ajde recimo, kao večer, pred uvjetu večeru ili pred ulaz u večeru gospodnju, kada je Melhisedek njemu dao kruha i vina, a kaže Abraham mu dao desetinu od svega. Koji je Boži sluga zavjetovao se Bogu ako ga blagoslovi daće mu desetinu od svega? Postanak 28. Jakov. Znate što je Jakov rekao? Kamen na kojem je spavao, uspravio ga je i rekao je: Bože, zavjetujem se tebi od svega što mi daš, desetinu ću dat tebi. I sad ako pogledamo tu desetinu u Starom Zavetu, imamo najmanje tri vrste desetine. Jedna desetina je davanje za levite. Jer njihova služba je bila gdje? U hramu. Oni nisu imali svoje zemlje, oni nisu imali zemaljsko nasljedstvo, oni su dobivali mjeste i gradove gdje su mogli živjeti, ali njihova nasljedstvo je bio Bog. I kaže, trajno, desetina naroda Izraela je za levite. Međutim, to nije kraj. Levite su trebali od desetine dati desetinu Bogu. Kroz velikog svećenika i svećenike. Druga desetina je gdje oni koji su bili poljodjelci, oni su trebali godišnje se skupiti na mjesto gdje Bog odredi da izraze zahvalnost njemu i desetinu od svih svojih plodova su trebali blagovati i dijeliti s drugima. Znači, ti od ukupnih svojih plodova desetinu koju imaš, blaguješ i dijeliš sa drugima. Treća desetina je bila da svake treće godine su trebali skupiti desetinu i ostavljati pred vratima svoje kuće, šatora, za potrebite. Znači, levite, udovice, siromašne, gladne. Znate šta nakon svakog tog naputka od desetine kaže? Ako postupiš tako, biti ćeš blagoslovljen. Nekim mjestima kaže, blagoslov neće otići od kuće tvoje.
Sjetite se što smo prošli put čitali, psalam 3.7. gdje kaže psalmista, mlad bijah i ostarih, ali ne vidjeh koga? Pravednika, da se oprosi kruha ili da su mu djeca gladna. Nisam to vidio. Nisam to vidio, dragi moji. To je naš Gospod. To je naš Gospod. Imamo jednu izjavu u Marku. Jedan događaj. Marko 10, 17, 22. Tamo je došao jedan bogati mladić. Šta vam rekao tamo Isusu? Nema to na tekstu ovdje. Znači, Marko 10, 17, 22. Tamo je došao bogati mladić i šta je pitao Isusa? Isuse, a što mi valja činiti da imam život vječni? Znamo da je u srži toga teksta čovjekova nakana da vlastitim naporima priskrbi se život vječni, ali Isus je ušao s njim u polemiku i onda mu rekao, pa ti znaš, znaš to, drži zapovjedi. I pazite njegove smjelosti. To ja držim od svoje mladosti Isusa. Pa ja sam onaj vjerni farizej, ja sam onaj vjerni ispunitelj Mojsijeva zakona. Nemaš mi šta o tom pričati. Isus ga gleda i kaže, tekst, on ga je zavolio. Smilio mu se. I znate što mu rekao? Što mu rekao Isus? Aha. Kaže, idi, prodaj sve što imaš, daj potrebitima i tada dođi i slijedi mene. I kako bila reakcija čovjeka? A zašto ošu žalostan? Pa taman je sa Isusom polemizirao što mu valja činiti da ima život vječni. I kada on onako već sav pun sebe, ja sam to sve sačuvao, ja sam onaj vjerni ispunitelj. On kaže, ne, jednog te nedostaje. Ljudi, koju lekciju možemo iz ovog naučiti? Nemoj dozvoliti da to jedno te veže. Znate, jedna žena tako je pričala, kaže, sanjala je san Kristovog dolaska. Kaže ona, gledam kako se događa uznesenje, i ja krenem i odjednom dalje ne mogu. Nešto me vuče prema zemlji. Pa šta me to vuče prema zemlji? Pa šta me to vuče? A ona je inače radila u tekstilnoj industriji. I kaže, vidim ja tamo pletenica od razne vrsta konaca koje sam koristila i je vezala se za moju nogu i dole za zemlju. I ona se sjetila, juj, pa ja sam tako, za koja neprimjetno malo, kaže, otuđujem, kaže, konac iz firme da bi doma mogla privatno nešto priskrbiti i zaraditi. I onda došla priznati šefu, bila je pohvaljena, ma kažem, to je beznačajno, kaže, ne, to meni je takako značajno, neće se više dogoriti. Ali vidjela je da taj konac je nju vezao dolje. Htjela je gore, ali konac vuče dolje. Jedno ti nedostaje, nemojmo dozvoliti da jedno. Da ne kažem Isuse, Isuse, pa ipak sam vjeran. Ja sam uzoran muž, otac, član društva, član zajednice. Nemam imane, trudim se dati sve od sebe. Ali on kaže, jedno ti nedostaje. Nitko ne vidi, ali ja vidim. U srcu si vezan, za moja dobra si se vezao. Kao da te u njima ovisi život. Znaj da te ne ovisi u njima. Ali si se vezao za njih, ja to vidim. Hajde, daj sve. I samo takvi koji imaju želju biti njegovi i koji jesu njegovi, koji se vežu za to, Bog će upravo učiniti ovo što je rekao u mladiću. Hajde, sad mi daj sve. Daj mi sve. Ne znam da li bi imali tu snage za tako nešto. Ima jedno obećanje, isto u Marku 10.28, njega ću baš pročitati, da malo čujete ovako. Marko 10.28-30, to je nakon ovoga, gdje kaže ovako, Petar mu reče, evo mi smo ostavili sve i pošli za tobom. Pazite što Isus kaže, zaista kaže vam, odgovori Isus, nema nikoga tko ostavi radi mene, radi radosne vijesti, kuću ili braću ili sestre ili majku ili oca ili djecu njive koji ne bi primio koliko? 100 puta toliko. I onda jedan blagoslovljen je blagoslov. Kaže, iako s progonima kuća, braća, sestara, majki, djece i njiva, već sada u ovome svijetu, a u budućemu vječni život. Pročitaš ponovo. Kaže, nema nikoga
tko ostavi radi mene, to ti kaže Isus, i radosne vijesti radi moga kraljevstva, kuću, braću, sestre, majku, oca, djecu ili njive, koje neće primiti 100 puta toliko, kaže jako s progonima, kuća, braće, sestara, majke, djece i tako dalje, već u ovom svijetu, a u budućem svijetu život vječni. Kad dođu katastrofe, kome je lakše gledati kataklizme i katastrofe? Onome ko puno ima ili onome ko malo ima? Šta mislite, imaš ono vikend, imaš jednu kuću, drugu kuću, stan imaš, nekoliko vozila i ne znam, dođe potres, dođe ne znam, neka kataklizma i gledaš kako ti sve to raspada se. A onaj koji ima potlošicu, on isto gleda kako se raspada, ali nekako manje strepi i muku muči. A ti kažeš, gledaj, ovdje je cijeli moj život. Znate, kad je bio rat u Hrvatskoj, onda sam se bavio jako puno dušebrižništvom i savjetovanjem tih ljudi koji su doživjeli šokove. Znate šta, ma 90% od njih mi je reklo, o, barem da sam bio i bila u svojoj kući kad je bila razorena. To mi je bio sav moj život. Ja kam rekao, ljudi, rekao, ljudi dragi, pa na što ste se to degradirali? Da vaša kuća je jednako vi. Da vaša zemljica tamo, moj brat mi je znao reći da su znali naš po kućama preko 100 kg suhomesnatih proizvoda koje su ljudi pripremali, velike količine novca na raznim mjestima. Rekao, zar je tamo ta zemljica, taj novac, da li je to jednako vi i vaš život? Nije, ljudi, daj se osvijestite. Znate, koliko je čovjeku teško se otrgnuti od tog materijalnog. A to upravo Isusova želja. Otrgni se od svega. Daj se okupiraj sa mnom. Daj se fokusiraj na mene. Daj da se u tvom srcu dogodi da sam ti ja sve. I tada ćeš dobiti više. I sad ću završiti svojim gdje kaže ovako. Tko daje sve što je primio ili dobio, primit će više od onoga sve što je dao. Isus jasno kaže, 100 puta više, tu. I gore, život vječni i trajno priznanje. Ljudi, Isus kaže, 100 puta više. To je njegova riječ. To nije šala. To nije humor. To nije samo tako da je rečeno, ona je jednako vrijedna Božja riječ. Vjeruješ li ti toj riječi danas? Vjeruješ li ti koji slušao danas da ako napraviš ovako da ćeš dobiti 100 puta više? To on kaže. Hajde ga testiraj. Hajde isprobaj njegovu vjernost. Božje mjerilo darežljivosti. Dati sve da bi dobio više. On kaže 100 puta ovdje. I gore vječni život i trajno priznanje. Progoni su blagoslov Bože. Što je Isus rekao u govoru na gori? 5. poglavlje, tamo mislim da je 13. 14. vrsta. Što je rekao iza blaženstava? To je sastavni dio blaženstava koji se malo čita. Kaže, blago vam ako vas budu progonili, grdili, ne znam, pripisivali vam sve radi mene. Kaže, radujte se! Jer vas čeka veliko priznanje na nebesima. Tako su postupali sa mojim djecom, mojim slugama prije vas. Radujte se, zato on kaže, 100 puta ćeš dobiti i taj blagoslov da će biti progonjen. Zato na koji način progonjen? Možda ćete ljudi smijavati, možda ćete izolirati, možda ćete izdrugivati, možda ćete izbjegavati. Gle bogca, gle nesposobnog, gle stalno mu mora neko davati. Nije baš lako nositi takvu etiketu na sebi. Šta rekao Isus svojim suvremenicima kad su se oni često bavili gdje i kako prije toga napraviti logistiku sredice? Kaže, ptice imaju gnjezda, lisice imaju jame, pa svim čovječi nema gdje glavu podsloniti. Ja se ne bavim time. Ja se bavim zadaćom, ja se bavim vama ljudi. Ja sam došao radi vas. Dajem sebe i ono što kroz mene Otac daje, dajem vama i za vas. To je moja primjera zadaća, to je moj način života. I završam konačno. Tko daje sve što je primio ili dobio od njega, taj će dobiti više. Već sada 100 puta više. Može vam to zvuči kao basna.
Može nam to zvučati kao bajka. Može nam to zvučati kao neka ideja. Ali to je riječ Božja. Ona je jednako vrijedna kao ona gdje on tebi kaže ja jesam sa tobom. Ona je jednako vrijedna ono gdje on kaže onaj koji vjeruje meni, on je moje dijete. Ona je jednako vrijedna, zaslužuje jednako pažnju, poštovanje i povjerenje. Povjeruješ li njoj, to će se obistiniti. Prvi korak je da će biti spreman dati sve. Tako da sve taj pred Bogom će biti priznat velikim, darežljivim. I neka bi nam Gospod pomogao da bi doista dali prednost Božjem mjerilu darežljivosti našim životima i da bi uživali njegovo djelovanje u našem životu. To ne samo znat, nego doživljavati njegovo djelovanje u srži svoga bića, utješenost, snagu i vladavinu njegovoga mira, radost zbog toga jer si njegovo dijete, zadovoljstvo jer znaš da će on provesti sve što trebaš. O, neka se to uraže u nas, sva ta dobra. Neka se obistinju u našim životima. Najblagoslovljeniji smo biti ljudi. I neće biti drugi nego god ideš, gdje god ideš, govorit ćeš o njegovoj vjernosti u tvome životu. A to ono što kaže, idi i kaži što ti je Bog činio i što Bog činio u tvom životu. Amen. Gospodine, hvala ti za tvoju milost. Evo i to je tvoja milost da sam poklonio današnji dan života. Gospode, sami proučavamo tvoju riječ. Slušamo Bože, razgovaramo, diskutiramo, drugima je navještamo. I hvala ti što je to dobro. Ali znam da je tvoja nakana da se dogodi ono potpuno. Daj neka se dogodi potpun učinak ove tvoje riječi danas u životu svakog od nas. Da steknemo potpuno povjerenje u tebe koje će nas osposobiti da budemo spremni dati sve. Čime si nas ti blagoslovio. Sve što si nam ti dao. Da imamo takvo srce u kojem ima mjesta samo za tebe, Bože. Za nikog i ništa drugo više. Bože, pomozi nam. Jednostavno, ti nas učini takvima. Ti nas učini takvima, Bože. Da bi na taj način živeći i djelujući bili svjedočanstvo tebe, živog Boga. Bili svjedočanstvo tebe, Isuse, u sredini u kojoj jesmo. Evo, molim te, neka se to tvojim svetim duhom, tvojom božanskom snagom događa u svakom od nas. Evo, uzmi nas u tvoju božansku radionicu, osposobljava nas, opremi nas i slavi sebe, čineći kroz nas tvoje djelo. Molim te tvoje ime. Molim te, Bože, pomozi nam. I daj neka svaki otpor tome, neka svaka ljudska logika, Bože, se zaustavi. Da počnemo razmišljati na tvoj način. A to je, Bože, ti si dao sebe. Dao si sebe. Cijeloga sebe. Pomozi da naučimo iz tvog primjera. O, neka si slavljen, štovan, veličan i obožavan, jer dostojan si, Bože naš, u ime tvoje ime Isus. Amen. Dok pijamo pjesmu,